sve vas srdačno pozdravljam ispred Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ustanove koja već više od 160 godina promiče kulturu izvrsnosti, znanosti i umjetnosti, vodi brigu o hrvatskoj prirodnoj kulturnoj baštini te nacionalnom identitetu. Dio te kulturne baštine pa i nacionalnog identiteta je i ova palača Frane Cane Dobrinović koja se smješta na Muzej moderne umjetnosti i umjetničko-galerijske jedinice akademije. Danas započinjemo s obnovom ove palače s namjerom da u nju što prije vratimo Nacionalni muzej i kabinet grafike akademije. I zapravo želja nam je da ova zgrada postane palača kulture i umjetnosti u ovom veljetom središtu Zagreba. Ovo je nama 7. odnosno 8. gradilište koje otvaramo u nepunih 6 mjeseci i nadamo se da ćemo barem u konstruktivnu fazu obnove uspjeti provesti na vrijeme. Prije nego što dam riječ našoj ministrici, ja bih se u ime akademije, ali svoje osobno zahvalio Ministarstvu kulture i medija i osobno ministrici koji su nam jako puno pomogli i bez kojih se ovi silni projekti ne bi mogli ni započeti, a kamoli odvijati. Želim naravno da radovi proteknu onako kako je planirano i da se sve završi u planiranim rokovima. Ono što nam je jako važno da je postignut kvalitetan dogovor oko prostora koje će u ovoj zgradi koristiti Nacionalni muzej moderne umjetnosti i nadam se da će i ova zgrada, ali i sve druge zgrade Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koje spadaju među najvrijednije spomenike koji su ušli u konstrukcijsku obnovu bez poteškoća završiti. Svi se radovi odvijaju jako dobro i ja očekujem da će se, naravno, sa nekim manjim kašnjenjima, ali s nekim projektima koji će biti gotovi ranije, u cijelosti ispuniti naš plan o potrošnji oko 300% inicijalne alokacije koja nam je bila na raspolaganju, a naravno nakon toga čeka nas cjelovita obnova koja će potrajati još barem 2 do 3 godine na složenijim zgradama, dok će jedan veliki dio projekata biti završen već do kraja ove godine. Pomoći da se to obnovlja, stvarno više da neko malo... Evo, ćemo kasnije. Kasnije je dobro kasnije. Okay. Možda da ćemo vas možda stvarno treba vidjeti sa Parizeom, da idete tamo i da... Da, da mislim. Ajde. Odgovorit ćemo se. Može, doviđenja. Ne, ne, ne.